Pozdrav svima. Evo, ako ste kojim slučajem pratili olimpijske igre u Riju, posebno naše sportaši, ili ako možda niste, danas bi se htio bi skrenuti pažnju na jednu našu sportašicu, to je atletičarku, Saru Kolak. Jednostavno, ako niste čuli, znači ona je u bacanju koplja osvojila znači zlatnu medalju, nije bila opći favorit i slično. A zašto bih htio spomenuti? Je nekoliko stvari. Prva stvar, znači, kao i većina vas, vjerojatno nisam uopće znao ko je ona do ove olimpijade, kao što i bude većinom sa tak nekakvim iznenađenjima na nekakvim velikim natjecanjima. I, znači, ona je ušla u finale, bacila jedno drugo, čini mi se da je iz trećeg, ili čak iz četvrtog, nisam siguran, iz četvrtog bacanja ili trećeg bacila taj pobjednički hitac od nekih 66,18 metara. Ono što mi se najviše nekako ostalo u pamćenju je znači njezin razgovor nakon natjecanja sa Brunom Kovačevićem na HRT-u, gdje se vidi koliko je u biti ona mentalno normalna, zdrava, koliko je na zemlji, i ta njezina priča, znači, koju je podijelila, kak je trenirala, kak je otišla u Rijeku i slično, uvjeti pod kojima je trenirala, da ju trenira slovenski trener i slično. Mislim da je ona stvarno pokazala pravi sportski duh, ponašanje na terenu, skromnost, i jednostavno mislim da zaslužuje ogroman tom i daje općenito respekt svih ljudi. Isto također neke stvari koje ona spominjala su me mislim, nisu me začudile, ali navikli jesmo na te stvari, ali su stvarno retardirane. Čak je spomenula da, ne znam, par mjeseci prije, to nije ona to spomenula, nego jedna druga starija atletičarka, da kao prije 2-3 mjeseca prije olimpijade da su tražili da savez kupi koplje, jer nije imala svoje koplje, znači bacala je koplje na treninzima od kolegice te Slovenke, i savez nije kupio, nego je kupio grad Rijeka, kako se skuža, i to mi je fakat retardirano da jednostavno ona, znači kao olimpijac ima pravo na nekakva sredstva, gdje su ta sredstva otišla, pitanje, ali sad će vjerojatno biti, znači nakon olimpijade će se svi uguzivati tamo i htjet će se uz nju lijepiti kao zlatnu olimpijku. Ali ono što je stvarno jako pohvalno je taj, kao što sam rekao, da će njezin način razmišljanja, govora, na primjer, spomenula je, kad je pitao Bruno Kovačević kao da se nadala zlatu i slično, rekla je super stvar da budemo realni, znači svako ko dođe tako negdje u nekakvu finalu i slično, možda se ne nada, možda ne misli, ali realno ako mu to nije cilj biti prvi, onda stvarno nema tu kaj raditi, ne, jer ako si sportaš, natjecatelj, bilo u sportu, bilo čemu, ako se natječeš i želiš biti najbolji, pa nećeš doći u final, idem neki odraditi, ne, tako da stvarno je pokazao da je super osoba, bar mi se tako čini sad pitanje, mislim, vjerujem da je, ako je svih ovih godina takav način trenirala i pripremala se i slično. Ja se nadam da bude ona nastavila i dalje takve uspjehe, jer s obzirom da vidimo, znači, da ima 21 godinu, prva olimpijada, zlato, koliko sam čuo ekipa koja ju prati, znači svijeta atletike, domaćeg i tak stranog, vide da ima talenata i sve, i vidi se, to nam ovako izgleda sad da je to nešto preko noći, ali kad se pogleda vidi se da je ona imala uzlazne rezultate i da ide sve bolje i bolje. Tako da veliki to mi daje za nju. Evo, ubacit ću možda koji dio tog razgovora, ali sigurno ću staviti link da ga pogledate cijelog, jer stvarno kad usporedite nju, njezine izjave, njezin način izražavanja sa nekim drugim sportašima koji se više cijene, to jest koji imaju više para, može se vidjeti u biti taj pravi sportski duh, zašto se uopće ljudi bave sportom, zašto se natječu i slično, i mislim da ona je zasluženo osvojila i nadam se da će imati još bolje uspjehe u svojoj karijeri i veće, mislim, realno, mislim, može imati veće, naravno, više olimpijskih zlata, svjetskih prvenstva i slično, da će srušiti svjetski rekord, nadam se, i slične stvari. Eto, meni olimpijade su mi onako, generalno, ova olimpijada mi je bila onako li-la,
Naravno, primijetili smo dosta nekakvih sumnjivih rezultata, čudnih kalkulacija i slično, ali uvijek mi je dobro pogledati ovak neke sportove koje ne pratim kroz godinu, ne, na primjer gimnastika, jedan je bilo full zanimljivo, jer je komentatorica stvarno objašnjavala u detalje nekakva pravila, forice i tako to. I olimpijada dobro dođe da se pogledaju ti neki sportovi, naravno, teško je pratiti kroz godine, naravno, mediji, sponzori prate ove jače, to jest sportove s više para, ali uvijek dobro dođe olimpijada da se vide takvi nekakvi sportovi, jer realno i fora su za gledat, ne znam, gimnastika, znači čista akrobatika kad se gleda, ono, fora je za pogledat, i ovak neki sportovi tipa jedrenje, di shvatite u biti koliko oni truda ulažu kroz godine treniranja, ovaj naš Fantela i Marjanicu, znači koliko, 15 godina skupa jedre, završi natjecanje, moraju pakirati svoje čamce, motore, jedrilice, slati avionom, znači ono, to je baš njihov život, ne, nije to sad njima ono neka zafrkancija, oni su svi fancy šmenci sportaši, ne. Tako da eto, jedan veliki Tomi daj za Saru i eto, nadam se da će za 4 godine u Tokiju isto biti na još jačoj razini i da će se do tog vremena, da će institucije koje bi trebala raditi svoj posao, odraditi posao za nju i za slične sportaše i da jednostavno će imati normalne uvjete, znači ona sigurno ne traži ne znam kakvo držanje na dlanu, ona traži vjerojatno normalne uvjete i vjerujem da ono, kad se pruži neki bolji uvjeti koplje realno, znači koje treba za trening, da će biti još veći rezultati. Eto, to mi taj za Saru, drži se, uživaj, čao. Organizacija za Hrvatsku, najveće čudo i na ljetnim i na zimskim olimpijskim igrama za hrvatske boje, zove se ovdje pored mene mlada Kolakica, da čujem kako je to izgledalo, kako je to bilo. Evo, ja još ne vjerujem, mislim, zaslužila jesam, borila se jesam, htjela sam samo od ovog natjecanja da pokažem da se nisam zasitila s tim da sam ušla u finale. Ja sam pokazala da sam sposobna za borbu, da se mogu boriti s najboljim atletičarkama ovog svijeta. Mama, tata, mato, zlato ide doma. Sara, napravila si čudo nevjerojatno. Imali smo zlatne medalje u povijesti, ovo nam je 5. olimpijsko zlato ovdje, 9. medalja, apsolutno niko nije očekivao. Jesi ti u najluđim snovima ovako nešto sanjala? Pa mislim, evo iskreno, kad uđeš u finale bilo kojeg tako velikog natjecanja, mora ti biti cilj medalja, mora. Možda nećeš baciti, ne znam, za medalju ove godine, možda ćeš druge, ali to ti mora biti cilj. To je za što smo sve, nas 12 tu. I za to se borimo, za to je bila i borba. Cilj mi je iskreno bio 65, da malo zaokružio još 64, ali ovo je jako daleko.